Sljedeće društvo koje imamo priliku vidjeti na pozornici je KUD Josip Šošić iz Senje. KUD je osnovan 2002. godine sa željom za očuvanjem tradicije, pjesme, plesova i običaja Slavonije. Broj više od 100 članova koji rade u dječjoj i odrasloj folklornoj sekciji, tamburaškoj sekciji, muškoj pjevačkoj skupini Bače, ženskoj pjevačkoj skupini Inače, radionici za izradu tradicijskog ruba i kreativnoj radionici za mlade. Bilježe veliki broj nastupa na svim važnim smotrama diljem Hrvatske, nastupali su i u Bosni i Hercegovini te Bugarskoj. Organizatori su smotre folklora Slavonijo u jesenci Zlatna te pokladnog jahanja. Voditelj folklora je veličasni Vladimir Deuć, a na scenu nam donose izvorne pjesme i plesove vinkovačkog kraja. Pozdravimo članove članice KUD-a Josip Šošić iz Senje. Oh!
Ovo i gosti iz Penje, kulturno-umjetničko društvo Josip Šošić Penja.